Hvala predsjedniče. Također tražim stanku u ime Kluba nezavisnih zastupnika kako bi još jednom razmotrili situaciju i upozorili hrvatsku javnost da u ovom trenutku još uvijek traje suđenje protiv bivšeg premijera Ive Sanadera pod optužnicom da je primio mito, dakle nije tražio iznudu nego je primio mito od predstavnika mađarske tvrtke MOL. Razlika između mita i iznude u tome što u iznudi onaj koji traži iznudu se postavlja superiorniji prema onomu koji je dužan dati, a kod mita se oni koji daju mito predstavljaju superiorniji. To je vrlo opasno za Hrvatsku državu, ovakva optužba, jer se mađarski MOL u tom trenutku ili predstavnici MOL-a postavili superiornije u odnosu na RH. I što je sad problem? Mi ovaj zakon ćemo sutra izglasati, a traje suđenje. Dakle, onda ispadne da je, ako su optužbe točne, da je bivši premijer Ivo Sanader namagarčio Mađare i dali su mu, ako su mu dali mito, da su mu dali bez veze i ovako i onako će doći u posjed INA-e ovim zakonom. I ono što želimo upozoriti da je ovaj zakon manjkav u onom dijelu same kontrole budućeg vlasnika INA-e, ako je to definirano još zakonom iz 2002. da će se INA privatizirati, manjkav je u pogledu predstavnika, onih koji će kontrolirati u INA-i, jer Vlada RH se na neki način izvukla iz ove čitave kontrole i pustila je dva predstavnika tamo koji mogu, ne moraju biti na sjednici, ne znam će zato dobivati, kakve će zato dobivati dnevnice, o kojim stručnjacima je riječ. Dakle, Vlada nije jasno rekla što se ovdje događa i što će poduzeti ako doista dođe do ugroze nacionalnih interesa RH. Zbog toga tražimo stanku. Hvala.